dali ostavke, kako su znali? Evo, ja sam pratio to o Škoriću i Šariću iz medija kao većina drugih ljudi. Ja nisam znao da će biti oni uhićeni. Morate pitati ljude koji, gospodina Habijana i ostale ljude na kraju krajeva i u DORH-u, pa vidite zašto su iscurile, ako su iscurile informacije, odakle su iscurile informacije i ja drugo stvarno ne znam, ja sam pročitao stvarno iz medija, čak što više neki su me novinari zvali kad je bilo uhićenje u subotu, bio sam u Vukovaru jer se bilo pojavilo da je neko iz Vukovara uhićen, što nije bilo za gospodina Škorića, nego je neka firma registrirana u Vukovaru, pa sam ja onda malo tamo se raspitao, pa sam javio, rekao sam da to nije, nema niko veze s uhićenjem iz grada Vukovara, nego je ta firma bila registrirana u Vukovaru. Pa i gospodin Šarić, isto mislim, isto poznajete prilike tamo u Otoku? Ili? Ne poznam baš prilike u Otoku, ja živim u Zagrebu već 30 godina, tako da ne poznajem prilike u Otoku, ali ja sam uvijek za ono koje, ako je neko nešto napravio protuzakonito, da taj odgovara bez obzira na ime, prezime, stranku ili bilo što. Ali, kao što sam rekao u ovom slučaju gospodina Jurića, volio bi da to bude za sve isto, a ne da neki budu povlašteni. Ali mislim da nije za sve isto. Mislim, ovi ljudi nekako se čini kao da je HDZ tražio od njih, da su pričane da su te ostavke iznuđene upravo od strane njihove stranke, da ne bi nanijeli još veću štetu svoje stranci. Ja vas razumijem na pitanju i stvarno vas razumijem na pitanju, ali samo morate znati da sam ja zamjenik predsjednika Domovinskog pokreta, da nisam HDZ, morate dovesti nekog iz HDZ-a i pitati ih kako, naravno da me kao građanina bilo što da izađe prije. Čudno mi je da su i novinari bili, meni se čini kod uhićenja gospodina Šarića, da je bila neka nacionalna televizija. Čudi me kako to mogu doći, kako znaju i mediji i na kraju krajeva svi prije, nego što se to obznani. To je meni stvarno. Ima život ovo objašnjenje da se možda tamo već ako su se iznosili dokumenti, istraživalo, pa da se kao već znalo? Pa vjerojatno, slušao sam gospodina Turudića i ministra Habijana, vjerojatno kad dođe istraga u zadnju fazu, da mora znat puno više ljudi u sustavu nego kad se rade izvidi i kad mali broj ljudi radi na tome predmetu. Vjerojatno kad se to proširi na veći broj ljudi, da to iscuri. Ali to je problem DORH-a, pravosuđa, nek oni vode računa o tome i nek rade. Treba li Turudić ovdje u Saboru dati odgovore na ta pitanja? Evo, primjerice, predsjednik odbora za pravosuđe želi tematsku sjednicu odbora za pravosuđe na tu temu. Da li će vaša stranka dati potporu toj ideji? S druge pak strane, isto opozicija kaže da žele ubrzati dolazak na dnevni red izvješća DORH-a iz 23. Isto kako bi Ivan Turudić došao što prije u sabornicu, da mu se mogu postaviti... Ja očekujem gospodina Turudića u sabornici, pogotovo za izvješće iz 2023. godine, jer ispred centra dr. Ivana Šretera sam vam podnio 13 kaznenih prijava i zanima me i postavit ću mu to pitanje u sabornici, što je učinjeno po tim kaznenim prijavama, u kojoj je to fazi, jako me to zanima, izvješće 2023. i jedva čekam da dođe u sabornicu i da mu to pitanje postavim. A tematska u ovome? Tematsku sjednicu, ne znam, mislim da niko iz Domovinskog pokreta nije u tome odboru od gospodina Grmoje. Za gospodina Grmoju znam da je prošli put kad je bio ono antikorupcijsko vijeće bio predsjednik, da je on volio tu šaradu, malo i medijsku i ovo, da diže vidljivost, ali u svakom slučaju jesam da se daju odgovori i DORH-a i ministarstva pravosuđa da kažu što se događa i zašto se to dogodilo. Od toga nema skrivanja i u svakom slučaju, kažem, željno očekujem gospodina Turudića u sabornici.